70 godina postoji i radi Viljinska osnovna škola koja nosi ime velikana srpske književnosti Jovana Dučića, koji je jedan dio života proveo službujući u Bijeljini kao učitelj, gdje se i rodila velika ljubav između pisca i pjesnikinje Mage Živanović. Miris koji dadne, to je bolna duša koja ga nadživi. I kad ovi dani se svakda prohuje, i kad opet htadneš čuti moje ime, hoće da se ono u tvom srcu čuje, ko šapat poljupca i uzdisari me. Uvijek je bila, a to je i danas, mjesto gdje stasavaju nove generacije te čestiti i dobri ljudi. Zaposleni učenici osnovne škole Jovan Dučić veliki jubilej 7 decenija postojanja i rada proslavili su svečanom akademijom. Trenutak da se okupe bivši radnici sadašnji, ali da dođu i oni neki budući školarci da vide šta mi to radimo, kako radimo. Da ukažemo na značaj škole koja je uvijek bila i jeste mjesto gdje stasaju neke nove generacije, gdje odrastaju, ja uvijek vjerujem da odrastaju čestiti i dobri ljudi, bar mi se trudimo da kada izađu iz naših školskih klupa budu takvi. A na akademiji više nego svečano, kako i ne bi, jer su je povodom značajnog jubileja škole pripremali zajedničkim snagama uz pregršt ideja učenici, nastavnici i učitelji. Tako su se uz nastup hora prisutnima u velikoj sali Centra za kulturu predstavili solisti, recitatori te glumci. Bijeljino moja, Bijeljino draga, jabuka pored kućnog praga, ja pjevam pjesmu o rodnom kraju, ja pjevam pjesmu o zavičaju. Osnovnu školu Jovan Dučić trenutno pohađa nešto više od 1000 učenika u centralnoj te dva područna odjeljenja u Patkovači i Pučilama. U rukovodstvu škole očekuju da će u buduće u školskim klupama sjediti veći broj đaka. U planu je i realizacija radova koji će poboljšati uslove odvijanja nastave. Dosta trebamo još da ulažemo da bi mogli da dovedemo školu u normalan, da kažem, položaj. Krov ove godine treba da mijenjamo. Dali su nam, u stvari, obećali su nam 200.000 za krov, sad treba ovih dana da se to realizuje, pa vidjet ćemo. Ovom prilikom dodijeljene su priznanja učenicima koji su se posebno istakli u najljepšem svjetlu na domaćim i međunarodnim takmičenjima predstavili ovu školu, ali i prosvjetnim radnicima koji su svojim angažmanom i zalaganjem učinili i čine mnogo na obrazovanju i vaspitanju djece.